Dan svima. Moje ime je Stella Fischer-Marković iz Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske i pozdravljam sve koji će kasnije gledati, ali i ovdje prisutne članice povjerenstva i nagrađene udruge koje danas pozdravljamo u okviru dodjele nagrade koje zajednički organiziraju Ured za udruge i Hrvatska udruga za odnose s javnošću. Nagrada je komunikacijska podrška društveno korisnim projektima udruga, odnosno programima udruga. I za početak bi samo naglasila da se osim što se ovo događanje odvija u okviru Dana otvorenih vrata udruga koje se već dugi niz godina provodi kao manifestacija diljem Hrvatske, ova nagrada nam je zapravo dodatan poticaj da se poveća i unaprijedi vidljivost djelovanja udruga u javnosti. Za početak bih pozvala ravnateljicu Ureda za udruge, gospođu Helenu Beus, da se obrati ovdje prisutnima i svima koji će kasnije gledati ovu snimku. Lijepi pozdrav svima, jer se čujemo? Čujemo se. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas sve na dodjeli nagrada u sklopu javnog poziva komunikacijska podrška društveno korisnim programima udruga. Ured za udruge i Hrvatska udruga za odnose s javnošću već 5. godinu organiziraju i provode ovaj javni poziv kako bi udruge uz financijsku potporu i pro bono podršku Agencije za odnose s javnošću uspješno promovirale svoje društveno korisne projekte i na taj način dale pozitivan doprinos civilnog društva u razvoju kulture, solidarnosti i općeg dobra. Udruge u svojim lokalnim sredinama provode brojne korisne projekte i programe koje nažalost zbog manjka kapaciteta i znanja za promociju, odnosno komuniciranja s javnošću, ostaju skriveni od očiju javnosti, a rezultati su isto tako nedovoljno prepoznati izvan kruga direktnih korisnika, dok u medijima nekad dominiraju malo negativne priče vezane za rad udruga gdje se udruge percipiraju kao potrošači javnog novca. Velike i vrijedne rezultate rada udruga potrebno je predstaviti široj javnosti i upravo zbog toga smo pokrenuli ovaj javni poziv i zbog toga Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske i Hrvatska udruga za odnose s javnošću u suradnji sa agencijama za odnose s javnošću ABC komunikacije i Light komunikacije dodjeljuje se dvijema udrugama stručnu komunikacijsku podršku i financijsku potporu u iznosu od 30.000 kuna. Zajedno s Hrvatskom udrugom za odnose s javnošću kao partnerom u provedbi ovog javnog poziva želimo isto tako potaknuti sinergiju civilnog i privatnog sektora u promociji društveno korisnih programa, a isto tako potaknuti na društveno odgovorno poslovanje. Zahvaljujem posebno agencijama za odnose s javnošću, ABC komunikacije i Light komunikacije koje će donirati svoje vrijeme i znanje kako bi podržale nagrađene projekte i svima onima koji su sudjelovali u javnom pozivu i prijavili dobre i važne projekte. Čestitam i dobitnicima, udruzi Krijesnica i udruzi za zaštitu prirode i okoliša i promicanje održivog razvoja Argonauti i vjerujem da ćete u suradnji sa profesionalcima iz područja odnosa s javnošću i uključenim studentima ostvariti svoje ciljeve zacrtane u projektima. Iskoristila bi priliku još jedanput i pozvala sve na naše dane otvorenih vrata udruga, godišnju manifestaciju Ureda za udruge posvećenu upravo vidljivosti udruga u društvu. Posjetite nas i putem naše aplikacije udruge Info i u svom gradu, kvartu, županiji upoznajte udruge, njihove volontere, rad udruga i usluga koje oni pružaju. Eto, nadam se da ćemo svi naći nekakva moguća rješenja u kontekstu odgovora u ovim dosta izazovnim vremenima. I još jedan čestitam dobitnicima i zahvaljujem se svima koji su danas sa nama. Hvala Heleni. Molila bih gospođu Andreju Barberić, zamjenicu predsjednice Hrvatske udruge za odnose s javnošću, također da nam se obrati sa par uvodnih riječi. Hvala.
Evo, hvala vama. Prije svega, zadovoljstvo mi je sve vas danas pozdraviti u ime Hrvatske udruge za odnose s javnošću i zahvaljujem se Uredu za udruge što nas već evo niz godina prepoznaje kao vrijednog partnera upravo na ovome projektu. Svima vama koji ste ove godine prijavili projekte na natječaj čestitam iz razloga što je ove godine tema samog natječaja bila nešto izazovnija, obzirom na neke one osnovne ciljeve i djelatnosti većine udruga u Republici Hrvatskoj. Mi koji smo u Hrvatskoj udruzi za odnose s javnošću možemo svjedočiti, ali vjerujem i ostali naši kolege, uspješnim komunikacijskim projektima udruga civilnog društva u Republici Hrvatskoj, posebno obzirom na financijske kapacitete i podršku koje udruge u Hrvatskoj imaju. Međutim, evo mi smo i kroz naš projekt Grand Prix vidjeli zaista projekte udruga koji su promijenili na bolje i društveni i gospodarski život u Republici Hrvatskoj i zaista želimo da udruge civilnog društva budu još snažnije i aktivnije i da zajedno radimo na boljitku svih nas. Obzirom vas ima jako puno registriranih u Hrvatskoj, imate znači jedan izazov da se upravo svojim projektima pozicionirate i da postanete prepoznatljivi iz razloga što sama ta prepoznatljivost i vaša uspješnost u provođenju projekata vam otvara vrata i za financijsku stabilnost i za osiguravanje određenog prostora za rad, a između ostalog za okupljanje većeg broja članstva koje će onda znači aktivnije i proaktivnije raditi na ostalim projektima. Upravo u tom segmentu vam mogu pomoći stručnjaci za odnose s javnošću i evo ja se ovim putem zahvaljujem svim kolegama koji su dosadašnjih godina se uključili u ovaj projekt i pomogli u razvoju komunikacijskih priča udruga, a ove godine su to, kao što je već rečeno, kolegica Marina Bolanča iz Abecede komunikacije i mislim da je to već drugi puta i kolegica Danira Orešić iz Light komunikacija. Ja još jedan puta čestitam svima koji su prijavili projekte, ali vi znate da samo neki mogu pobijediti na ovom natječaju, ali evo neka vas to ne obeshrabri, već neka vam bude poticaj da i dalje razvijate projekte i da aktivno radite na svim gospodarskim i društvenim pitanjima u Hrvatskoj. Zahvaljujem i na vašem uvodnom obraćanju, a sada bih molila predstavnice naših PR agencija koje će nam ove godine biti podrška našim organizacijama civilnog društva, odnosno udrugama u provedbi njihovih projekata društveno korisne aktivnosti koje će provoditi, da nam kažu zašto su se uključile besplatno sudjelovati u ovoj dodjeli nagrade, odnosno kasnije u provedbi ovih projekata. Za početak bi molila gospođu Daniru Orešić iz Light komunikacija da nam se obrati. Hvala na pitanju. Ja bih prije svega htjela pozdraviti predstavnike Vladinog ureda za udruge i predstavnike Hrvatske udruge za odnose s javnošću. Meni je drago da sam po prvi put uključena u ovaj projekt i drago mi je što ste agenciju Light komunikacije prepoznali kao pouzdanog i kvalitetnog partnera u ovoj zaista hvale vrijednoj akciji. I zaista niti trenutak nisam dvojila da li ću se uključiti ili ne. Mislim da svi mi moramo doprinijeti svojim znanjem i iskustvom zapravo općem dobru. Ono što moram reći da sam uvjerena da ćemo ovim projektom i suradnjom sa udrugom Krijesnica postići zadane ciljeve i zaista napraviti još jedan iskorak u njihovom radu. Što se tiče senzibiliziranja javnosti o problemima s kojima se susreću djeca oboljela od malignih bolesti, također njihovi roditelji i obitelji. Dakle, ja jedva čekam da počinjemo raditi i zaista se veselim iskreno ovoj suradnji. Ovo je također prilika da čestitam svim udrugama koje su se prijavile i uložile trud u prijavu, a također posebnu čestitku moram uputiti i dobitnicima nagrade. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. Vjerujem da ćete odlično surađivati sa
nagrađenom udrugom Krijesnica, a sada bih zamolila gospođu Marinu Bolanču iz Abeceda komunikacije da nam se obrati. Hvala. Pa evo, kao što ste rekli u uvodu, nama je ovo drugi put da sudjelujemo u ovom projektu. Isto tako zahvaljujem i Vladinom uredu za udruge koji provodi projekt koji je sigurno dragocjen i od velike koristi udrugama koje možda su previše posvećene onome zbog čega su u stvari i nastale, dakle svojoj osnovnoj djelatnosti, a onda ovaj dio komunikacije nažalost ili zbog nedostatka resursa ili možda samo zbog nedostatka vremena ne mogu provesti onako kako bi to htjele. Nama je ovo drugi put da sudjelujemo u projektu. Prošli put prije 2 godine, je li tako Maja, prije 2 godine imali smo sjajnu suradnju, prekrasno iskustvo i mislim da smo napravili dobru stvar svi zajedno, dakle udruga s kojom smo surađivali i Vladin ured, isto kao i HUOJ, zajedno u cijelom tom projektu mislim da smo napravili neke pomake koji su bitni za društvo, odnosno u konačnici bitni za pojedinca. Ove godine, ja ću vam reći vrlo otvoreno i iskreno, prijava je bilo daleko manje nego što je bilo prethodnog puta. Je li na to utjecala situacija sa koronom ili općenito cijela naša situacija u kojoj se trenutno nalazimo, ne znam, mogu pretpostaviti, ali bi htjela ostaviti na neki način otvoren poziv jer ovaj projekt ide dalje i za buduće godine kada se ponovno raspiše natječaj, jednostavno da se potaknu udruge da se jave, jer mislim da je ovo i za njih jako dobro iskustvo da u stvari prošire na neki način i vide kuda sve njihova djelatnost i njihov rad može otići. Mi ove godine ćemo surađivati sa ekolozima, biće nam to posebno zadovoljstvo. Mislim da je to jako bitno pitanje vremena u kojem jesmo. U konačnici mislim da jako puno mladih ljudi je već sada osviješteno o tome u kojem se stanju nalazi naš planet, pa mislim da bi mogli tako još neke stvari možda i dotaknuti i promijeniti. Ono što svakako kada ćemo se sa kolegicama čuti, vjerujem da ćemo razviti nešto na što ćemo u konačnici svi zajedno biti ponosni, a da će imati i određenu korist. Naravno, čestitam i Krijesnicama. Ja sam s Krijesnicama nekad ranije surađivala, to je iskustvo također bilo krasno. To što oni rade je za mene osobno toliko plemenito i toliko uzvišeno da mu se mogu samo pokloniti. I imam jedan prekrasan, odnosno veliki respekt prema onome što rade jer diraju obitelj i čovjeka u trenutku kada se nalazi na ponoru i dižu ga dakle do onoga što svi želimo, a to je ozdravljenje i sretan i dugotrajan život. Evo, čestitam naravno i mojoj kolegici Daniri kojoj ako treba tu sam u svakom trenutku da pomognem jer stvarno nemam osjećaj svojatanja ovih projekata i baš imam osjećaj da smo ove godine napravili jedan krasan tim koji svaka ideja je dobro došla, ajmo svi puhati u neka uspješna jedra i napraviti nešto jako dobro. S moje strane hvala, svako dobro svima, a mi se ekolozi čujemo. Može. Hvala Marina. Došlo je vrijeme da predstavimo i projekte o kojima ćemo danas čuti, odnosno koji će tek krenuti punom parom raditi nakon ovog današnjeg susreta. Udruga Krijesnica već slavi 20 godina svog postojanja i vjerujem da je prepoznata u javnosti u svom djelovanju, tako da ćemo vidjeti što to točno još možemo unaprijediti u ovom javnom djelovanju suradnjom sa PR agencijama koje su s nama. Pozvala bih gospođu Mirelu Stanić-Popović, izvršnu direktoricu Krijesnice, da nam se obrati i predstavi projekt o kojem će biti riječi u narednom razdoblju. Hvala lijepa. Evo ja vas još jedanput sve skupa najsrdačnije pozdravljam u ime svih mojih kolega iz udruge. Zahvaljujem se Uredu za udruge te Hrvatskoj udruzi za odnose s javnošću što su prepoznali jednu ovakvu potrebu udruga
da unatoč nekakvoj sigurnosti u kvalitetu naših programa koje provodimo i kojima pomažemo našim korisnicima, zapravo dobijemo i priliku na pravi način to prezentirati javnosti. Moram priznati također hvala suradničkim agencijama, PR agencijama koje su pronašle svoje interese i koje su se uključile u jedan ovakav projekt. Mi smo vaše javne pozive pratili već godinama i moram reći da je ova godina nekako baš onako za nas posebna i da je natječaj došao možda u tom najboljem mogućem trenutku, odnosno činjenica da smo se prijavili i prošli na njemu. Kao što ste rekli, znači slavimo tek 20 godina rada, ja ne bih rekla već, jer želimo, naravno, naša primarna želja bi bila da mi imamo što manje korisnika, međutim, nažalost, situacija nije takva, te brojke rastu svake godine i zapravo htjeli bismo uz vašu pomoć povećati razinu informiranosti javnosti o problemima s kojima se suočavaju djeca, mlade osobe te njihove obitelji kad se suoče s malignom bolešću, do trenutka zapravo izlječenja, oporavka ili nažalost loših ishoda liječenja. Također i upoznati s aktivnostima i programima na koji to način Krijesnica pomaže takvim obiteljima, jer mi to zaista radimo uz ogromnu pomoć široke javnosti, financiramo se znači putem njihovih donacija, bilo građana, bilo pravnih osoba, te također uz projekte koje nam financiraju razna tijela javne vlasti, ministarstva, gradovi i zaklade i slično. Te također bi to s naše strane bio i poziv građanima, informacija zapravo na koji način se i oni, ukoliko žele, mogu i dalje uključiti u pružanju potpore našim aktivnostima. Krijesnica je nastala znači 2000. godine upravo na inicijativu roditelja i liječnika djece koje su se tada liječila. Prepoznali su zapravo da postoji jedan prostor gdje se može napraviti više. Na način da udruge budu jedan suradnik samom javnom zdravstvenom sustavu i da se problemi rješavaju učinkovitije, brže, jer u situacijama kad dođe do takve dijagnoze zapravo svaki trenutak je važan. Nekoliko u samoj pomoći, mi se ne bavimo zdravstvenim problemima jer nismo liječnici, iako u našim upravnim tijelima imamo liječnike, ali u onom dijelu koji se odnosi na pružanje psihosocijalne podrške, prevencije konfliktnih situacija i slično. Od tim prvim godinama zapravo jako puno i opremanje samih bolnica koje su sada, ti odjeli su u puno boljem stanju nego što su bili kad smo mi počeli raditi i s vremenom smo programe razvijali, pa evo ja bih vas sad samo kratko upoznala sa tim nekakvim osnovnim pravcima o kojima radimo. Prvi najznačajniji dio naših aktivnosti se odnosi na psihosocijalnu podršku djeci i obiteljima. Osiguravamo znači pomoć pri ostvarenju različitih prava iz različitih sustava kroz različite zakone. Zatim osiguravamo besplatan smještaj, prolazak autocestama, parking, letove Croatia Airlinesom i slično. Isto tako radimo dosta na psihološkoj podršci djeci, obiteljima u trenutku znači kad liječenje traje, ali poslije njega, ali naravno u zadnjim godinama smo se malo posvetili radu sa medicinskim, zdravstvenim i nezdravstvenim osobljem koje pomaže djeci, jer smo prepoznali i njihovu veliku potrebu za kontinuiranom podrškom, supervizijom i slično. Drugi smjer naših aktivnosti ide prema rehabilitaciji, znači provodimo programe podrške djeci, mladima i cijelim obiteljima nakon izlječenja, pripremajući ih zapravo da se što uspješnije vrate svom novom normalnom životu, da ga tako nazovem. Treća skupina naših programa su volonterski programi, to je također jedan važan segment jer u naše djelovanje ne uključujemo samo korisnike koji imaju iskustva s malignom bolešću, nego i širu zajednicu. Upravo kako bi se motivirala veća skupina, uglavnom to mlade osobe u našim primjerima, za sudjelovanje u aktivnostima zajednice, ali isto tako da bi se i na taj način smanjile predrasude. Ono što naše korisnike često boli jesu upravo te predrasude koje i dalje traju. Ljudi na spomen maligne bolesti, a pogotovo kad se radi o malignoj bolesti u dječjoj dobi, jednostavno se nađu pred zidom i svatko reagira drugačije. Netko smatra da se radi o zaraznoj bolesti pa nastoji se kloniti od takve osobe.
nekako generalno razmišljanje da je to nužno smrtonosna bolest, što također nije točno. Iz takvog razmišljanja opet se dolazi do situacija da se izbjegavaju kontakti, pa kad se radi o djeci, roditelji često svojoj djeci kažu da nisu tako puno s tim kolegom, što je zapravo potpuno krivo i ima jako teške posljedice na samo stanje djeteta, na njegovu rehabilitaciju i na povratak u normalan život. Također, tu su i različite predrasude da se nešto krivo u životu napravilo, da je netko nešto krivo i slično. Znači, to su sve stvari na koje mi nastojimo kontinuirano djelovati i smanjivati. Imamo i programe lobiranja, zagovaranja, oni vrlo često se jave u trenucima kad su nekakve kritične situacije aktuelne i zapravo bismo voljeli u nekoj budućnosti više planski pristupiti i tom dijelu na način da se i mi pripremimo i da onda možemo onako, kako bih rekla, smirenije ulaziti u sve to, jer kad dođe do teške situacije onda smo tu svi dosta i složeni i velika je nervoza i u našim redovima naših korisnika, donositelja odluka, znači to je nešto što bi bilo bolje da se radilo, kažem, planski i u nekakvim možda mirnim vodama. Ali evo, do sada smo obično imali iskustva da je to bilo u kriznim nekakvim vremenima. Imamo i programe izdavaštva, tiskamo različite materijale, informativne, edukativne i na kraju bih vas samo još informirala o onome po čemu smo jedinstveni, izdvajamo se možda od drugih udruga u Hrvatskoj koje rade sa djecom, obiteljima s malignim bolestima. To je kontinuirano okupljanje grupe mladih survivora, mladih osoba koje su se u djetinjstvu izliječili od malignih bolesti. Oni i dalje nastavljaju svoje djelovanje kroz Krijesnicu, bilo na način da su korisnici naših projekata podrške ili su i sami uključeni u provedbu naših projekata. Primjerice, jedan od njih je volonterski odlazak na odjele gdje se djeca provode slobodno vrijeme, igrajući različite društvene igre, razgovarajući i slično. I također odlaze s nama u škole oboljelog djeteta gdje se vrši senzibiliziranje cijele razredne zajednice, nastavnog suradnog osoblja, kako bi se zapravo, opet ponavljam, smanjile te predrasude, poduprla njihova komunikacija, jer liječenje od maligne bolesti nerijetko traje po godinu, čak i više dana i zapravo je jako važno da se dijete što više osjeća, naravno ovisno o svojim mogućnostima, dijelom svoje sredine i da ga djeca prihvate takvoga kakav jeste kad se vrati u školu, bez obzira znači da li ima nekakve očigledne posljedice samog liječenja, bilo u psihološkom, bilo u fizičkom smislu. Što se tiče konkretno našeg projekta, već počeli pripremu aktivnosti oko obilježavanja 20 godina rada i osmislili smo opet znači uz pomoć mladih i majke jednog od njih jednu pjesmu koju bismo željeli objaviti. Za nju bismo također, znači pjesma se najprije treba snimiti, napraviti spot. U ovom trenutku još malo se bruse te riječi jer pokušavamo, a možda smo tu i u krivu, pa evo tu će nam odmah vjerovatno moći i vi pomoći, pokušavamo zapravo napraviti pjesmu koja bi dotaknula što veći broj slušatelja. Hoćemo li o tome uspjeti, vidjet ćemo. Snimanje spota se uključila i Nina Kraljić sa jednim malim dijelom, te Mario Kovač koji bi bio redatelj spota. Paralelno s tim smo snimili jedan dokumentarni film kroz kojeg bismo također pokazali što je točno Krijesnica radi 20 godina, ali vrlo jasno ukazali na to što je još preostalo unatoč znači 20-godišnjem radu. Postoje nekakve stvari gdje nažalost nismo uspjeli pokrenuti željene promjene koje smo imali na umu i također cijeli niz promotivnih materijala. Moram priznati da nam je podrška jako važna, nitko od nas nije stručnjak u ovom dijelu, u ovom području, mi smo svi priučeni, svi pratimo nekakve i mreže i slično, međutim u ovim nekakvim toj poplavi novih tehnologija, također evo sad i u situaciji sa koronom,
kako se nekakve tradicionalni načini obraćanja javnosti. Mi smo na primjer ranije okupljali volontere koji bi dijelili naše letke, pa bi stajali na tramvajskim stanicama i slično. Sad smo od svega toga zapravo morali odustati, iako nam je važno zapravo naučiti kako to možemo raditi u ovim vremenima i kako to možemo raditi i dalje. Naglasak je naravno na mladima, želja nam je da oni dobiju što više znanja, to su neke vještine koje mogu koristiti inače u njihovom životu, a u ovom trenutku evo prvenstveno za rad Krijesnice i naravno za dobrobit naših korisnika. Drago mi je da ćemo surađivati sa kolegama iz Light Komunikacija i vjerujem da ćemo svi na kraju biti zadovoljni i da ćete svi čuti javno o tome što Krijesnica radi. Izuzetno jako nam je drago i zaista jedva čekamo početi raditi. Super, također. Evo, ja bih toliko što se tiče same prezentacije, ako ima bilo kakvih dodatnih pitanja, naravno, tu sam. Super. Hvala puno na ovoj iscrpnoj prezentaciji djelovanja udruge Krijesnica, ali i općenito ovog dijela koji se tiče obilježavanja vašeg 20 godina rada. Vjerujemo da ćete uspjeti uz pomoć stručnjaka za odnose s javnošću iz Light Komunikacija to na najbolji mogući način prezentirati javnosti, da dođe do onih kojima ste sve poruke koje imate i namijenili. Pozvala bi i kolegice iz udruge Argonauta da nam predstave svoj projekt, odnosno djelovanje udruge Argonauta. Mi u Uredu za udruge smo itekako upoznati sa djelovanjem Argonaute i znamo koliko djelovanje ovakve jedne organizacije doprinosi živosti jedne manje lokalne sredine i nadamo se da će sada i šira javnost imati prilike čuti o vašem značaju. Pozvala bih gospođu Suzanu Suman, koordinatoricu za promidžbu, i Ivonu Jadrić, razvojnu direktoricu organizacije, da nam se obrate i predstave svoj projekt. Dobar dan svima, lijepi pozdrav. Evo, mi smo udruga Argonauta sa otoka Murtera. Mi djelujemo već 15 godina, od 2005. godine, zato što smo upravo to prepoznali da na našem malom otoku nedostaje neka organizacija civilnog društva koja bi se brinula o zaštiti prirode i okoliša i njegovog širog područja. To sve sa ciljem da bi promovirali našu kulturno, povijesnu i prirodnu baštinu, znači cijelog otoka i našeg okruženja, znači Kornatskog otočja. I htjela bih samo ovdje mali ispravak, gospođo Bolanča, mi nismo samo ekolozi, imamo cijeli niz djelatnosti kojima se u biti bavimo kroz naše aktivnosti, a to je znači u prvom redu čuvamo znači prirodu i okoliš, pa onda tu potičemo stil života i donošenje osobnih, poslovnih i ostalih odluka u skladu s očuvanjem prirode i okoliša, i to stvarno radimo različitim akcijama kao što je čišćenje podmorja, zatim kreativnim radionicama, edukacijama za djecu i mlade, informiranjem javnosti o ovim bitnim temama. Zatim valoriziramo također kulturno-povijesnu baštinu. Tu bi spomenuli prvu arheološku plažu Kolentum koja se nalazi na našem otoku, gdje doprinosimo razvoju edukativnog sadržaja, unaprijeđujemo postojeće sadržaje. Evo, taman sada nam je negdje 12-ak volontera iz različitih dijelova Europe na Kolentumu i rade projekte kroz Europske snage solidarnosti, tako da to je jedan projekt koji se sada serijski već događa i jako smo ponosni na njega. Nakon toga promoviramo i održivi razvoj kroz edukaciju i informiranje, u biti potičemo na građanski aktivizam. Ono čemu pridajemo jako veliki značaj, to je ulaganje u mlade, tako da zaista sustavno različitim radionicama i edukacijama ulažemo u mlade i nudimo im poticajnu sredinu za razvoj vrijednosti i poštovanja prema prirodi, ljubavi i svome zavičaju. I ono što je isto jako bitno, to je znači naš zemljopisni položaj Murtera, koordiniramo promociju otoka Murtera i Kornatskog otočja i to radimo već više od 10 godina u sklopu projekta Otok otoka.
I ono što smatramo da je jako, jako bitno, a to je umrežavanje i partnerstvo, znači ne bi ovo ništa mogli napraviti sami, nego se umrežavamo i lokalno i regionalno i nacionalno i internacionalno, zato što jedino umrežavanjem i partnerstvom sa drugim institucijama, partnerima i općenito ljudima koji imaju istu tu viziju održivog razvoja možemo nekako dijeliti naša znanja i samim time ga i umnožavati. Ono što je nama jako vrijedno u ovom cijelom natječaju, za koje se stvarno zahvaljujem vam se na ovoj jako vrijednoj nagradi, je to da za Argonautu se zna i čuje, ali nekako segmentirano kroz zaista te mnogobrojne projekte. No imamo osjećaj da, odnosno sad nakon 15 godina vidimo da se nekako općenito znanje o Argonauti i općenito njezinom vidu djelovanja se rasprši kroz te projektiće i u principu ljudi ne znaju, ne mogu recimo kada bi čovjeka pitali šta to točno Argonauta radi, možda ne bi znali izgovoriti onako 3 smislene rečenice, već znaju da su radili na ovom projektu, bili smo ovdje, bili smo tamo i u principu smo sada spremni nakon 15 godina napraviti taj jedan iskorak u tom smislu marketinga gdje bi na jedan sustavan način javnost informirali o tome tko smo mi, zašto smo tu i što radimo, a sve u vidu toga da to znanje akumuliramo u našoj udruzi, da uslijed ove fluktuacije, na primjer zaposlenika ili volontera, da to znanje ostane, da ga možemo dalje koristiti, da ljudi koji malo je izazovno i baš zbog toga će nam jako dobro doći vaša stručna pomoć, je recimo ciljati publiku u tom smislu, zato što to nije ona tipična priča gdje prodajemo neki proizvod ili uslugu pa točno znamo kojim ljudima to treba prodavati, već u principu je nama cilj da se poveća svijest o održivom razvoju općenito, recimo općenito govoreći, a na kraju krajeva da se kod ljudi promijeni neko ponašanje. Tako da će biti stvarno zanimljivo čuti što naši mentori imaju o tome reći, na koji način doći do tih ljudi i kako na kraju krajeva djelovati u tom nekom marketinškom smislu da bi, znači, taj zadnji cilj naš probali, da bi mogli doći što bliže, a to je na kraju krajeva, znači, ta promjena ponašanja u tom jednom održivom smjeru. Sad eto, to ako ne znaju drugi, onda mi je lakše da ne znam ni ja. Aha, dobro, imat ćemo priliku se upoznati, tako da nam je stvarno drago. Evo, samo za kraj bih htjela još i čestitati i našim kolegama iz Krijesnica. Mi isto mislimo da ono što oni rade stvarno jednu plemenitu stvar i stvarno smo sretni da će im kroz ovaj projekt njihovo svjetlo još jače zasvijetliti. Tako da, eto ga. Hvala puno. Nema na čemu. Hvala vam svima na jako lijepim predstavljanjima i svog djelovanja i značaja koji ovaj poziv, odnosno nagrade ima i za vas. Ja ću još jednom naglasiti da se kroz ovaj poziv dodjeljuju sredstva iz državnog proračuna po 30.000 kuna za svaku od organizacija, ali ono što je naravno najznačajniji dio ove nagrade je upravo ova stručna podrška PR stručnjaka koju će organizacije dobiti, odnosno ostvariti, naglašavam, besplatno od strane ovih dviju PR agencija, odnosno Light komunikacija i Abeceda komunikacija, tako da vam od srca zahvaljujemo stvarno što ćete doprinijeti boljoj vidljivosti organizacije civilnog društva u javnosti. Mi ćemo se svakako potruditi to još dodatno popratiti jer nam je u interesu zapravo da ove dvije organizacije, odnosno dva projekta koje ćete promovirati, budu pokazni primjer za sve one druge vrijedne aktivnosti organizacija civilnog društva koje često ostanu nezapažene, dijelom i zato što se naravno organizacije bave upravo onim svojim srži svojih djelatnosti, a nemaju niti vremena možda čak ali i
vještina kako to prikazati bolje i upakirati to bolje za javnost, različite vrste javnosti koje bi ih mogle popratiti. Naravno, ono kome moram isto tako jako zahvaliti je to Hrvatska udruga za odnose s javnošću, kolegici Maji Kočić posebno s obzirom na svu suradnju i doprinos koju cijeli ovaj niz godina dajete u suradnji sa našim uredom. Hvala što si dajete truda odabrati dobre PR agencije koje čine jako značajan dio ove nagrade i vjerujem da ćemo i sljedeće godine također imati prilike surađivati. Što se tiče ovog završnog dijela, ja ću pozvati naše ovdje prisutne i organizacije i PR kuće i Hrvatsku udrugu za odnose s javnošću da nam ostanu još koju minutu nakon završetka ove dodjele službenog dijela, da se možda još koju riječ izmjene vezano uz to kako ćete dalje komunicirati. Projekti koje ste čuli, odnosno koje smo imali prilike poslušati, trajeće vrlo kratko vrijeme, tako da vjerujemo da će imati onako jedan fini zalet odmah u startu i nadamo se evo, da ćemo imati prilike čuti sve te lijepe priče i vidjeti vas diljem medija i različitih oblika komuniciranja. Još jednom hvala svima i vidimo se do godine. Hvala. Hvala. Evo ga.